Ja sam Tin Švegović, imam 27 godina, dolazim iz Zagreba i umjetnik sam. Bavim se glazbom, u principu to je najveća strast koju imam. Genetski imam loše zube od malena, nikad nisam imao baš lijepe zube i što je vrijeme odmicalo, to je više stanje bilo gore zapravo. Samim tim i financijska situacija nije baš bajna, tako da je sve teže bilo riješiti te probleme koje imam sa zubima. Nastupati pred većim auditorijem ili snimiti video spot za glazbu u kojoj toliko uživa, za Tina su tek san. Ovoj umjetničkoj duši na tom putu stoji dentalna slika koja se srami i zbog koje izbjegava pokazivati svoje zube. I hrana je problem, teško jedem, bolovi konstantni. Na hitnoj sam već bio kod doma, u principu malo se nešto znalo zakomplicirati. Takvo stanje u njemu je probudilo osjećaj bespomoćnosti i shvatio je da treba pomoć. Za humanitarni makeover dentalnog centra Štimac ohrabrila ga je djevojka koja dobro zna koliko potencijala i talenta ima Tin. Prvo nisam baš bio najsretniji jer bio mi je šok. Nisam uopće mogao vjerovati. Nisam zapravo ni znao točno što se desilo, tako da kak je vrijeme odmicalo, tako sam bio sve sretniji i uzbuđeniji. Zapravo ni sad još uvijek ne mogu vjerovati da svim tim mukama došao kraj. A kako bi uistinu mukama bio kraj, u misiji zvanoj Tinov novi osmijeh sudjelovat će velik broj stručnjaka ovog centra. Biće potpuno bezbolno, ali dugotrajno. To su radovi koji zahtijevaju ponekada i nekoliko mjeseci rehabilitacije. Mi ćemo maksimalno požuriti cijeli proces koliko ide i da Tin može ponovno početi nastupati. No u ovom procesu liječenja treba biti strpljiv i ne smije se posustati jer konačni cilj, osmijeh koji osvaja, je toga vrijedan. Tin je u centar Štimac došao s velikim brojem karijesa, gotovo na svim zubima. I kad gledamo ogledalo ne mogu zamisliti kako će to izgledati. Mi ćemo te zube pokušati liječiti, ono što nećemo moći spasiti ćemo izvaditi, a kasnije ćemo u onom dijelu vraćanja osmijeha pristupiti sa nekakvom protetikom. Imam osjećaj da će mi se stvarno život okrenuti za 180. Za promjenu prvo i osnovno je nadvladati strah od stomatologa, a zatim steći povjerenje, razgovorom, ali i praktičnim radom. Ovaj specijalist oralne kirurgije objašnjava da se estetski dio, odnosno zubna protetika, radi od cirkona i čiste keramike. Siguran sam da će rezultat biti izvrstan, vratiti zube kakve je nekada imao i vratiti osmijeh tom mladom gitaristu. I očito je bio u pravu. Ovo je tvoja slika kad si došao. Jel se sjećaš te osobe ili si već to potisnuo lagano? Nažalost još uvijek se sjećam, ali sad je puno lakše gledati to kad je bolja situacija, normalno sve puno drugačije. A baš zato što je sve drugačije, pred ovim mladim muškarcem su novi izazovi. Sada je vrijeme, kaže, da bolje upozna sebe. Prvo smo napravili sve kirurške zahvate, riješili ga bolova, čekali neko vrijeme da to sve zacijeli i onda smo tek mogli se početi baviti sa onom vrhunskom estetikom. Svaki put kada nekome vratimo osmijeh, to je naš ponos i jedan veliki uspjeh. Sreću s ovim dvojcem dijela i Tinova djevojka, obitelj, ali i cijeli tim koji je radio na njegovu osmijehu. Svi oni su zaslužni za drastično poboljšanje životnog stila. Ove glazbene angažmane sigurni smo Tin će odraditi s osmijehom od uha do uha.